Ovo je moj odgovor jednom youtuberu na prozivanja i biti će baš onako jako zanimljiva stvar da vidimo što on to tvrdi i što to ja tvrdim. Pa da vidimo ko je u pravu. Međutim, prije toga samo ću vas pozdraviti. Naravno, vi ste na kanalu Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu i dobrodošli. Ovo će biti luda godina za kriptovalute. Družit ćemo se zajedno. Pridružite se našoj maloj, a sve većoj kripto obitelji. Jutro smo probili 36.000 subscribera. Tako da ljudi, hvala vam najljepša svima. Večeras se vidimo naravno u live streamu za sve gledatelje u 7.00, 19.00 večeras u 7 sati biti će par jako zanimljivih tema, tako da slobodno se pridružite, navite budulicu, navite sat, nemojte da zakasnite, bit će very interesting, tako da live stream za sve gledatelje u 7 sati i onda u 8.30 imamo live stream za članove kanala, e to je onako. To je malo luđa priča, tako da ako niste član kanala, 2 eura mjesečno minimalno članstvo Simpa se zove Simpa članstvo odključava sav sadržaj na kanalu kripto istrage što kupujem, što prodajem, kad kupujem, kad prodajem, koje projekte istražujem, gdje uzimamo lovu i tako dalje i tako bliže zapratite svakako učlanite se i pridružite nam se tamo nas je već preko 1500 jedna luda luda family i čast mi je zadovoljstvo dijeliti svaku večer vrijeme sa svim tim ljudima tako dobro nam došli a mi se sada bacamo bacamo se na jednog američkoga youtubera koji je prozvao javno Michael Saylora, optužio ga je da to što Michael Saylor radi, što radi MicroStrategy da nije normalno za Bitcoin, da nije normalno za kripto i da nije normalno da se velikima dozvoljava da toliko kupuju Bitcoina. I gledam i ne mogu vjerovati jer se čovjek zafrkava, mislim sam da neka satira, mislim sam da je neka, neka zafrkancija, znači jednostavno nije mi jasno, nije mi jasno da ok, svako danas ima pravo na svoje mišljenje, sve super, sve pet, barem mi ovdje na Balkanu smo naučili poštivati tuđa mišljenja i suprotne i drugačije stavove. Naravno da nismo ovaj dio sam se sa šalio, ovdje niko nikog ne poštuje u ovoj, u seljači, ali dobro, vratimo se, vratimo se na temu. Ovaj, čovjek ga je prozvao i kaže da nije fer za male ulagače. Da nije fer za male ulagače. I onda se vraćamo nekoliko koraka unatrag i onda gledamo ko je ovdje lud. Pa bitko i nam je svima pred vratima. Pa mali ulagači su krivi. Želje malih ulagača su puno veće od onoga što im bitka može pružiti. Vi imate građevinara jednoga koji stavi milion, dva milijuna, deset milijuna dolara u, u, u građevinu i računa za par godina da će uzeti 30% i on je sretan. 30% laganih nakon oporezivanja čista lova. Kužite, oni su u tome plivaju ko ribe. Ljudi u kriptu plivaju ko ribe, znaju sve o Bitcoinu, znaju gdje Bitcoin ide, znaju koliko je Bitcoin budućnost itd. i tako dalje i njima je malo uzeti puta dva. Njima je malo 70%, razumijete? Oni postavljaju pitanja kad će, kad će neki projekt ići na puta 20, kad će neki novi MIM, kad, kad će, XRP, kad će dobiti tužbu tu da oni sa svojih 200 dolara naprave 100 tisuća, kada, kada će nešto pasti s neba. A ispred očiju ljudima stoji taj Bitcoin. I stvari su preočite. Michael Seller to vidi. A to što su drugi slijepci. Nemate pravo optuživati Michael Sellera zato jer ste vi slijepci, znate. Znači, to je, to je po mene licemjerno, to je, to je ružno. Zato jer je vama malo puta, dva puta, tri, optužuju se veliki igrači jer oni imaju milione, pa oni kad stave 10 miliona, njima je puta 3, 30 miliona. A na, nama, vama kad stavimo tisuću, nikome nije life changing money. Ako stavi tisuću pa ima tri tisuće, naprave puta tri, ono kao, me, damn to su brmble, Bitcoin je brmbla, zato jer ne ide puta 100. A preočita očita priča, može ga biti maksimalno 21 milijon i ptičice na grani znaju već da ga neće biti preko 16-17 milijona koliko ga je zagubljeno svih ovih godina i tako dalje. Znamo, dolazi halving 300 i nešto dana, mi smo znači u manje od godinu dana do halvinga. Dolazi halving, dolazi adoption, dolaze ludi podaci o, o razvoju cijele ove priče i ljudi su kao slijepci, stavili su se znači preko očiju, ne vide odbijaju gledat i onda mediji youtuberi i tako dalje u borbi za preglede, u borbi za brzi rast, sve više se okreću mimovima, šitarama, brmblama kako ih ja volim nazvati i tako dalje. Pričali smo par dana o strašnom podatku, mislim da je to bilo u dijelu kanala koji je bio za članove taj podatak, imali smo jednu jako ozbiljnu anketu ovaj, u koje projekte želite ulagati, u ozbiljne projekte sa utilitijem ili u mimove, šitare, brmble, znači to nije bila anketa koju sam ja radio, nego u Americi su je radili ne, tisuće i tisuće ljudi ljudi u kriptu su dali svoj glas. 44%, 44 ljudi želi ulagati u mimove, šitare, brmble. Svaćate? Znači mi smo skoro na pola. Mi smo skoro na pola da svi mi u kriptu, koga god poznate u kriptu, sad pogledajte sve ljude koje vi poznate u kriptu, polovica njih ne želi ulagati sa projekte koji imaju utility, nego polovica njih se želi kockati. Znači promijenila se generacija. Da li se promijenila generacija? Opitam ja vas. Napišite mu komentar što mislite. Zanima me vaše mišljenje, iskreno me zanima vaše mišljenje. Napišite mi u komentar. Pustite sad ono, izvućemo nekog u komentaru, pa će neko dobiti e, jurinu knjigu kriptoistraga, pa sad meni se ne igraju nagradne igre, pa neću komentirat. Ma, zaboli me za nagradnu igru, karikiram samo. Zanima me vaše mišljenje, što vi mislite o tome? Da li se promijenila generacija u, u ovih par godina? Mindset ljudi, mi smo imali i koronu, imali smo i psihološke ratove, imali smo, puno toga se promijenilo u nekoliko godina. Kad neko kaže, ja kako su živjeli naši stari, pa mi imamo koliko godina imamo, pa mi vidimo u par godina razlika kako se svijet mijenja. Da li su se u kripto svijetu stvari možda promijenile? Meni je to za, za strašan podatak, 44% ljudi koji ne zanimaju utility. A onda kad izvojimo ovih 56% koji zanimaju utility, onda imamo one poražavajuće podatke o tome da nitko od njih uopće ne ulaže u Bitcoin. Jer je za njih Bitcoin zaboravljena priča, to je nešto što je prošlo i tako dalje. Znači, da li su ljudi u kriptu investitori ili su postali kockari. To je jedno ozbiljno pitanje s kojim se treba baviti. To je jedno ozbiljno pitanje s kojim se treba baviti i sa puno ozbiljnih pitanja. Bavimo se i večeras u live streamu u 7 sati, tako da budite, budite u live streamu 7, budite i u 8 i po ako ste član, svakako nam se pridružite. Ako niste član, pa onda se učlanite u kanal. Mala cijena za jednu eh, veliku količinu veliku količinu sadržaja, puno neprospavanih noći, tako da bit će, nam, bit će mi čas i zadovoljstvo da se pridružite našoj maloj, a velikoj obitelji, naravno dajte neki komentar na cijelu temu unutra, dolje, ispod, u komentar, dajte neki like, like da, da on toliko zarađuje, da on stvarno toliko zarađuje u kriptu, uh, ne bi on žicao like.